Prije još par godina sam vidio par dečkiju na Instagramu koji su se šminkali i radili sa šminkom. Meni je to bilo super zanimljivo i na taj način sam u biti odlučio kupiti make-up proizvode, četkice i započeti sa svojim Instagram profilom. Ja sam završio srednju umjetničku školu, odnosno smjer grafičkog dizajnera, i onda sam skužio da tu umjetnost grafičkog dizajnera mogu biti povezati sa make-upom i prikazati na jedan skroz drugačiji način, ne crtajući na papiru, već na licu. Bit u životu je uvijek ostati svoj i ne mijenjati se zbog drugih, bez obzira na tuđa mišljenja. Pa ja sam to naučio najviše kroz dijeljenje na Instagram i kroz prihvaćenost ljudi preko Instagrama, i na taj način sam najviše prihvatio sebe. Zato danas upravo kroz make-up potičem i podržavam individualnost drugih. Instagram mi je u biti najviše pomogao u životu da počnem raditi ono što najviše volim, a to je zapravo šminkanje. Make-up nije određen spolom, make-up je i za jedan i za drugi spol, jednostavno make-up je make-up. U daljnjoj budućnosti mi je plan otvoriti studio koji će biti za šminkanje i koji naravno neće biti isključivo za žene. Mislim da je to upravo način na koji ću mijenjati svijet i stvarati prihvaćenost muškaraca u make-up svijetu, te pokazati da je bitno da svi poštujemo druge bez obzira na to što nosimo, čime se bavimo i kako izgledamo.